Čovjek, vdahnoven od Boga kako novo pismo, što pred to ako nemalo. Pismo što mu odgovara na duhot i na jazikot na slovenite. Civilizacije na ome, ognjište na našata knjižnina. E ne je pravo svega neko je ova da go zagroza. A što ti preostavilo svega osvijem da bideš golem? Slovenski primjer.